Aktualnih 20. Aktualne teme, relevantni su govornici u programu radija Sjeverni FM. Poštovani slušatelji, dalje ste uz program Sjevernog FM-a, stižemo mi do naše emisije Aktualnih 20, u kojoj ćemo doista biti aktualni i povest ćemo vas prema općini Slavljenici, prema općini Sračenec, koja blagdan Svetog Mihajla Arkanđela 29. rujna zapravo obilježava kao svoj dan. Tim povodom u svom uredu gostio nas je načelnik općine Sračenec, gospodin Božedar Novoselec. Dobar vam dan i hvala na gostoprimstvu. Dobar dan vama u studiju i svim slušateljima radija Sjevernog FM-a. Općina Sračenec, već nekoliko godina zapravo obično uz dan općine radimo kratki rezime onoga što je napravljeno, ako možemo ukratko sažeti, a čini mi se da ste do sada ovih godina obavili gotovo sve. Znamo da većina općinskih prometnica ste napravili ulica na onih 5,5 metara, da je asfaltirano, da ste park Velika Graba uredili, zapravo kompletna komunalna infrastruktura čini se kao da je gotova. Ono što možda nekako odskače i što tek predstoji je adaptacija ili novi dječji vrtić. Pa evo, dobro ste krenuli. Moramo reći da ostali se neki dijelovi neasfaltiranih prometnica. Znamo da smo imali neke ulice koje smo odradili već davnih, tamo neki 2009. godine, kanalizacijski sustav, pa ta ulica nije bila odrađena što se tiče preuređenja. Tako da smo ove godine već odradili jedan dio Đure Kuhara, onda u Sibovcu Podravsku ulica Matija Gupca, gdje smo dobili određena sredstva od Ministarstva graditeljstva. Kao što ste rekli u svojem uvodu, gotovo većina naših prometnica je uređena na 5,5 metara sa prilazima, rubnjacima, pješačke staze, asfaltirane svaki prilaz kućanstvu, po čemu smo sigurno jedinstvena općina u Republici Hrvatskoj. To vam daje jedan vizualni izgled općini, tako da sa tim projektom, evo, ovo i iduću godinu ćemo završiti, iduću godinu imamo još jednu ulicu, odvojak Mate Melinčeka. Rekli ste za park Velika Graba, sigurno jedan projekat koji daje posebno, možemo reći, prepoznatljivost općine Sračenec, jer ono što se dešava ti si zadnje dvije godine u parku Velika Graba kroz razna događanja, znamo da imamo ljetna kina, imamo druženje, imamo folklorne skupine, razna druženja, kazališne predstave, zadnja kazališna predstava, imali smo promociju filma Marginalci, gdje su naši članovi udruge Presica sudjelovali u tom filmu, bilo je 400 ljudi u tom parku Velika Graba, da navelim da tu dolaze autobusi iz Međimurske županije, dječji vrteći koje provode čitave dane tu iz, recimo, Podravine, tamo dolaze iz osnovne škole, iz vrtića isto autobusi, i gdje djeca provode čitav dan na tim prostorima parka Velika Graba. Evo, upravo ovih dana neki turisti se smjestili i razgledavali park Velika Graba i dive se ovom prostoru, a vozili su se od Rijeke prema Sloveniji. Tako da stvarno jedan projekat koji je hvale vrijedan. Evo, kad već spominjete zapravo park Velika Graba, možemo li reći da je općina Sračenec upravo zahvaljujući i parku Velika Graba postao ne samo turistička, već evo i pedagoška destinacija, i doista brojni Varaždinci, sam čula i osobno, zapravo dolaze sa svojim mališanima ovdje kako bi ugodno proveli vrijeme? Pa, apsolutno, da, i park Velika Graba je prikupio okupio veliki broj žitelja čitave Varaždinske županije, dolaze, a onda se vide i druge stvari, znači te prometnice kao što sam rekao, jer ja vam moram spomenuti da općina Sračenec je u zadnje 4 godine izdala preko 200 građevinskih dozvola. Znači, postoji jedan graditeljski bum na području općine Sračenec, znači i taj park Velika Graba uz 13 dječjih igrališta na području naselja Sračenice, Sivovec, Podravski, daje određenu kvalitetu života ovim prostorima, a prije svega ono o čemu svi pričamo, a to je zadržavanje obitelji, pogotovo mladi, na ovim prostorima. Trenutno smo daleko najinteresantnija destinacija za suživot mladih obitelji. Znamo, imamo osnovnu školu Sračenica sa jednosmjenskom nastavom, imamo produženi boravak koji plaća općina Sračenec. Da se ne vratimo opet i na vrtić, poslije ćemo malo pričati i o vrtiću, gdje imamo novi vrtić izgrađeni, u fazi smo dogradnje. To su svi sadržaja, a taj park Velika Graba, da, privuče veliki broj tih naših
susjednih, možemo reći, prijatelja koji dođu posjetiti Sračinec i kroz tu prepoznatljivost Parka Velika Graba mogu se i upoznati sa drugim prekrasnim dijelovima, jer mi uvijek obratimo pažnju i težimo da nam vizualno općina Sračinec izgleda jako lijepo, jer mi imamo preko 5000 zasađenih što niskog, što visokog raslinja, kosimo preko 30 hektara parkovnih površina. Kroz ove projekte, gdje sam vam već prije rekao, i prijavili smo projekat prema Fondu za zaštitu okoliša i dobili smo sredstva za kupnju novog stroja za pometanje tih cesta. Mm-hmm. Sad kad ste napravili te sve ceste, sad svi očekuju isto tako da ih održavate, da su čišće. Da li od kamenčića ono poslije zime ili lišća kad će početi sad u jesen padati. Da, i to je jedan projekat, dobili smo neke 13.000 eura sufinancirane tog dijela, a moram isto tako spomenuti projekat koji je upravo u završetku, to je izgradnja garaže za te sve strojeve, jer ja volim uvijek reći da imamo više možda strojeva neka komunalna poduzeća u određenim općinama, imamo traktor, traktorska prikolica, traktorski maličar, imamo dve feris kosilice profesionalne, imamo razne male kosilice, trimere i sad ovaj stroj za pometanje ceste, tako da smo na mjesnom groblju u Sračincu napravili jednu veliku garažu i sa jednom malom radionicom pokraj gdje će se vršiti određeni servisi, ti svi strojeva brusiti svaki dan noževe, tako da ti svi segmenti su jako bitni za kompletni opći dojem općine Sračinec. Sami ste spomenuli da ste ugodno mjesto za življenje i za dolazak i boravak ovdje, ali i za naseljavanje. Koliko stanovnika općina ima? Općina Sračinec ima, selo Sračinec ima nešto manje od 4000 stanovnika, a naselje Svibovec Podravski 1000. Znači, mi tu uvijek globalno govorimo 5000 stanovnika, nešto manje. Znamo da smo nezadovoljni zadnjim popisom stanovništva, sigurno nije odrađeno onako profesionalno kao što je to trebao. Uh-huh. I ono što ja govorim, kroz izdavanje toliko građevinskih dozvola u zadnje 4 godine, jer ako izdate 200 građevinskih dozvola, samo da idete po 2 člana obitelji po jednom stanu, znači do prošle godine smo imali jednu jedinu zgradu, zgradu Meteora sa 12 stanova, a ovog trenutka radi se 10 zgrada stambene poslove, znači za mlade obitelji, pa kad to pomnožite puta stanovnika i kroz te sve godine, znači da očekujemo da neke 2, 3 do 4 godine će Sračinec imati gotovo 500 stanovnika više, tako da to nije beznačajno. Mm-hmm. I kada gledate stambenu zonu Gaj i objekte koji se rade, od tih mlade obitelji stvarno daju vizualni izgled tog naselja, jer selo Sračinec je prigradsko naselje grada Varaždina, prigradska općina grada, prekrasnog grada Varaždina. Za 3 minute ste u gradu Varaždinu, na zaobilaznoj cesti, za autocestu ste za 2 minute, tako da je to vrlo interesantna destinacija za suživot mlađe obitelji. Opet se vraćam, škola, vrtić, sportski centri. Dakle, sve je tu zapravo računam i čini mi se da, ne znam jeste li, ali vjerojatno među prvih 5 sigurno, prema broju stanovnika sa dječjim igralištima. Gotovo na 200 stanovnika imate jedno dječje igralište. A mislim da smo to rekli, jer mi smo to već prije odrađivali, imamo 13 dječjih igrališta, oba dva naselja. To nemaju neki gradovi. S tim da moram reći da smo uredili i u dvorištu dječjeg vrtića Sračinec 2 posebne, znači za djecu one manjih uzrasta do 4 godine i posebno od 4 do 6 godina. U tom dijelu isto tako želim napomenuti da sumnjam da koja općina ima 3 malo nogometna igrališta sa umjetnom travom. Kad su nam postavljali tu umjetnu travu u Svibovcu Podravsku, pitaju koliko naplaćamo da djeca igraju na tom prostoru. Rekamo, to je sve besplatno. Pa to grad Zagreb nema toliko dječje igrališta, to naplaćaju. Vi kad dođete ovdje kroz vikend svutom i nedjeljom, možete vidjeti koliko to djece, ne samo iz općine Sračinec, nego dolaze iz susjednih sela kroz nedjelju, jutarnjim satima, popodnevnim. A kroz park Velika Graba, odvojka na pjesku, na reflektorima, jutro do 2-3 sata, kad vidite 50-ak mladih od 14 do 25 godina, onda znate da ste postigli cilj kako zadržati mlade, kako izbaciti mobitel, svi se druže i nema nereda iza njih, što je posebno treba spomenuti, kulturno se drži, jer sam rekao, ako će biti nereda, poslije ostavljamo smeća, zatvorit ćemo igrališta, tako da hvala im lijepa na održavanju mira i reda. Da. Na tome što slušaju načelnika. Htio sam samo reći, kad već pričamo i o tim sportskim sadržajima, da smo odradili na oba dva nogometna igrališta, znači i u Svibovcu Podravskom i u Sračincu, navodnjavanje, što je opet nije beznačajno. Imamo školu nogometa vlastitu, gdje imamo 7 licenciranih trenera, kroz školu nogometa ima preko 120 djece, znači svi iz prostora općine Sračinec, izuzetno kvalitetno se radi, evo to je zadovoljstvo. Seniorski nogomet nije baš na
na nivou kao što je neka tradicionalno bilo, ali škola nogometa ima sve uvjete i tako ćemo i dalje raditi. Ja vjerujem da sad ti mlade obitelji iz Varaždina koje razmišljaju ostati li u gradu ili ovako doći negdje u prigradsko naselje, ozbiljno razmišljaju o Sračencu kao mjestu gdje mogu kvalitetno provesti život, odškolovati djecu zapravo, a biti na domak gradu, posebice zato jer mislim da je i ovih 2-3 minute do Varaždina će se možda malčice skratiti kad semafori postanu rotor. Da, dotakli smo jednu temu koja je možda sad, ajde, rak rana, kada dolazi do državne ceste D2 od granice Austrije, znači Slovenije, stvarno je jedna od najprometnijih ulica, možemo reći, sjevernom dijelu Hrvatske, sjeverozapadnom dijelu Hrvatske, tu iz Raščice prema Varaždinu, kad ide, zahvaljujući gospodinu Alenu Leveriću, malo smo uredili taj dio, postavili kamere tako da se regulira promet kroz gustoću, znači ako s jedne strane nema auta na semaforu, neće se uopće paliti crveno, tako da protočnost malo bolja, a posebno veseli da ove mjesec, deveti mjesec će biti raspisane natječaj za izvođenje radova na tom rotoru, a očekuje se kraj iduće godine, 2024. godine, da će i taj rotor biti završen, koji će u mnogome doprinijeti kvaliteta prometa u sam grad Varaždin i za obilaznicu na autocestu. Dotakli smo se rotora, malo sam samo spomenula u uvodu dječji vrtić. Projekt dječjeg vrtića je zapravo tek pred nama, a ulaže se i u mlade kroz ulaganje u školstvo, iako zapravo je škola na neki način, ajmo reći, županijska briga. Da, ajde, kad smo već zadnji kod škole, reći ćemo škola je u vlasništvu županije, ali mi se uvijek povodimo time da opremamo školu, znamo da sam pričao ti svih godina da smo opremili učionice interaktivnim ekranima sa raznim pomagalima za razrednu nastavu, za kemiju, biologiju, tehničku kulturu, muzičku kulturu, sve to općina Sračenec kupovala, nije kupovala radne bilježnice, nismo se politički dodvoravali, nek smo trajno sudjelovali u nečemu što je vizualno daje i dugoročno kvalitetu obrazovanje na tom prostoru. Sada smo u fazi, platili smo malan je svih učionica, neki prethodnika, kako u Svivcu Podravskom, tako i u Sračencu i sad idemo učionicu po učionicu, ćemo parkete brusiti, opet polakirati, tako da sam vizualni dio kad djeca dođu u školu, nije vam sve jedno, ako imate potrgane parkete, nije dobro oličeno. Znači, to je bitnije nego kupiti nekome radnu bilježnicu i bitna je značajka da će u Svibovcu Podravskom kreće se sa projektom dogradnje male sportske dvorane 10x10. Znamo da je to program županijski, evo konačno će se stvoriti određeni uvjeti da imaju djeca u Svibovcu Podravskom istu kvalitetu kao i djeca u Sračincu. A što se tiče vrtića, to je priča posebna za sebe. Sračinic je imao privatni vrtić svoj već od 1973. godine, 2016. godine dogradili smo još dodatni 720 kvadrata, tako da imamo gotovo 1000 kvadrata, a ovog trenutka imamo gotovo 200 djece u tim dječjim vrtićima, ali kad gledamo broj novorođene djece, mi bi trebali imati smještajni kapacitet oko 230 do 250 i želimo i sad stvoriti bolje uvjete jer možemo reći da ima malo previše djece u odgojnim skupinama, tako da je glavni cilj za iduću godinu je dogradnja dječjeg vrtića za 4 odgojne skupine, gdje će se stvoriti uvjeti za 225 djece. Tu moram spomenuti da općina Sračenec sudjeljuje i subvencioniranju asistenta za djecu s posebnim potrebama, 4 asistenta. Možete pitati da li koji grad, da li koja općina ima toliko plaćene da se plaća sve više, nažalost, djece sa posebnim potrebama. Tu se izdvajaju značajna sredstva, a sad moram reći jednu glavnu, jako bitnu informaciju, vrlo vjerojatno preko medija ste čuli, da je vlada konačno usvojila i da će sufinancirati smještaj djece u vrtiću. Mislim da je to vam je jedan od bitnih i najbitnijih uvjete koje je Hrvatska narodna stranka, čiji sam ja član, čemu smo inzistirali prema vladi, da budemo koalicijski partner u vladi, da se sufinanciraju smještaj djece u vrtiću, ali ne samo onima koji imaju javne ustanove, nego i onakvima kao što smo mi, jer mi smo vlastitim sredstvima odgradili vrtić i dali smo ustanovama, oni koji se bave s tim profesionalno, znači oni nama plaćaju najam, mi plaćamo djeci smještaj, prvo dijete 40%, drugo 45%, samohrani roditelj 50%, tako da će se ta značajna sredstva, znači sad očekujemo na godišnjoj razini nekih 180 tisuća eura, ćemo preusmjeriti za kvalitetu dječjeg vrtića. Vrlo vjerojatno ove prve godine ćemo veći dio sredstava usmjeriti
za dogradnju dječjeg vrtića, jer to negdje će doći od 5 do 9 milijuna kuna koje ovog trenutka općina Sraćenec teško moramo staviti sve na kup, jer znamo da nam je vlada uzela oduzimanjem prireza 520 tisuća kuna, što je opet nije beznačajno, ali snaći ćemo se, mi smo vizionari i uvijek ćemo naći model kako iduću godinu završiti taj dječji vrtić i pomoći roditeljima da se eventualno smanji njihova dotacija, to je sufinanciranje smještaja djece u dječjem vrtiću. Znači, projekat je u završnoj fazi, raspisan je natječaj, očekujemo da će do kraja iduće godine vrtić biti gotov. Nastavit ćemo zapravo sa stanovništvom, iako evo ograničena sredstva zapravo se nađu za sve. Općina Sraćenec jedna je od rijetkih općina koja jako, jako puno zapravo ulaže u zdravlje i prevenciju zdravlja za svoje stanovništvo. To je ono što uvijek moram pričati, jer smo opet jedini u Republici Hrvatskoj koji sprovodimo preventivni pregled raka dojke i preventivni pregled prostate za muškarce. Već 20-25 godina obavljamo za žene. Gotovo 300 do 400 žena je obuhvaćeno tim projektom za preventivni pregled raka dojke i nažalost ili na sreću moramo reći, svake godine se nađu neke hitne intervencije koje se moraju reagirati i spasili se mnogi životi. Tako da je i gospođa Karmela Majcen, naša vijećnica, isto inzistirala da radimo i preventivni pregled prostate za muškarce. Prve godine je to bilo malo sramežljivo, ali kad su vidjeli da je to jednostavno, dođu ovdje u općinu, kod nas vadi im se krv, uzme se podatak, daje se na ultrazvuk i velim, isto svake godine se nađu neke hitne intervencije, ali i kroz taj ultrazvuk se nađu, nažalost, nekad i tumori, da li na jetri, želucu, bubregu, tako da stvarno uz ove možemo reći beznačajna sredstva, jer ljudski život nema svoju cijenu. Mi izdvajamo za te projekte, to je što se tiče ljudi, a i ovaj drugi dio vodimo brigu i o životinjama, jer znamo da imamo svi problema sa psima, lutalicama, mačkama, tako da subvencioniramo čipiranje pasa i mačaka i kastraciju sa 100 kuna, tako da smo kroz ove godine stvarno uveli već reda i već djeca nemaju problema kad idu u školu da ih napadaju psi i lutalice. Kad govorimo još o općini Sraćenec, moramo dodati prije no što malo predahnemo uz glazbu i one subvencije za obrtnike i poljoprivrednike. Apsolutno, evo već zadnje dvije godine izdvajamo značajne sredstva za naše poljoprivrednike i gospodarstvenike da na neki način malo i pomognemo, jer svaki od onih koji se počeo baviti privatnim biznisom, možemo reći gospodarstvenik ili vlasnik poljoprivrednog OPG-a, nailaze na mnoge poteškoće, pa onda i mi kao općina moramo prepoznati i njih kao ljude koji doprinose kvaliteti života i koji se upute o taj način života, da im pomognemo. Nisu beznačajne sredstva, mogu se dobiti do 25.000 kuna na godišnjoj razini i mnoga sredstva se tu su se iskoristila, tako da velim, pomažemo i poljoprivrednicima i obrtnicima, a isto tako moram spomenuti da smo ove godine raspisali natječaj za svu našu djecu koje postižu izvrsne rezultate na županijskom nivou i na državnom nivou, da će dobiti povodom svečane sjednice značajna financijska sredstva i priznanje, tako da dajemo djeci do znanja, ne samo uz stipendije koje se daje, neke 25 stipendija gdje se nagrađuje izvrsnost, tako će biti i ovi svi koji su postigli određene rezultate u jednoj nastavnoj godini. Malo ćemo predahnuti uz glazbu, a potom nastavljamo razgovor. Točnije, najavit ćemo sva ona zbivanja kojima je zapravo već započelo u subotu program obilježavanja dana općine Sraćenec. Aktualnih 20. Aktualne teme relevantni su govornici u programu radija Sjeverni FM. Sjeverni FM. Cijeni slušatelji, i dalje ste uz program Sjevernog FM-a. Načelnik općine Sraćenec, gospodin Božidar Novoselec, i dalje moj gost. Tema nam je naravno predstojeće Miholje, odnosno Dani Miholje i program povodom dana općine Sraćenec. Najavit ćemo cjelokupni program, iako je on već započeo evo protekle subote, no još nešto smo zaboravili. Mi smo spomenuli Veliku Grabu i park koji doista plijeni pažnju, ali ona je ostalo mjesto susreta što sami žitelji općine Sraćenec, što onih koji dolaze, a tamo je i mjesto gdje se održava, je li to možda i najznačajnija manifestacija na području općine, međunarodni srakarski fašnik?
Apsolutno sigurno da je na jednom visokom mjestu, ako velimo da je treći po redu, ako samo Rijeka i Samobor su veći od Srakarskog međunarodnog kvašnika, gdje smo ove godine imali preko 1300 sudionika na toj manifestaciji gdje zatvaramo državnu cestu, gdje nas posjećuju predsjednik Europske federacije, predsjednik Svjetske federacije karnevalista, onda si možete misliti da je to stvarno odrađeno na jednom visokom nivou. Udruga Crna Sraka, gospodin Slobodan Drožđak, nam uvijek je postavljao više ciljeve, tako da vrlo vjerojatno ćemo iduću godinu imati goste iz Brazila, znači Brazilke, pa Argentince, Čile, sve ono, tako da morali smo spomenuti ovaj srakarski fašnik. A sad ovaj drugi dio, ako krećemo na program. Moramo reći da to je samo program, ne samo Dana općine, već ćete na neki način obilježiti 480 godina prvih pisanih dokumenata u kojima se spominje naselje Sračenec, ali i 30 godina od uspostave jedinica lokalne samouprave pa i općine Sračenec. Apsolutno dobro ste rekli. Ovo godinu smo odredili da malo se poklopilo, znači imamo 30 godina obilježavanja dobivanja statusa općine Sračenec, nešto više ću malo kasnije o tome, a isto tako 480 godina od prvog pisanog dokumenta o postojanju naselja Sračenec, znači 1543. godine, više o tome ću malo pričati na sjednici općinskog vijeća, ali ovi 30 godina to je ekspanzija razvoja jedinice lokalne samouprave, znači općine Sračenec. U tih 30 godina bitno je naglasiti da smo mi trebali u prvom ustroju pripasti općine Petrijanec, ali svi naši čelnici tadašnje mjesne zajednice uvidjeli su da posjedujemo sve ono što bi trebali imati da dobijemo status općine Sračenec, tako da samo naselje Sračenec 4000 stanovnika, čisto da spomenem, Petrijanec ima 1400-1500 stanovnika, ali imaju dužu povijest, znamo da imamo tamo rimske iskupine i ljudi su se potrudili, zahvaljujem se ovom prilikom svima njima koji su išli u tom smjeru i dobili smo status općine Sračenec, kao što sam rekao, zadnjih 30 godina što se odradilo, to ćemo vidjeti kroz film koji se snima povodom tih 30 godina i na svečanoj sjednici općine Sračenec će biti dodijeljena priznanja prvom sazivu općinskog vijeća, znači i načelnici i svi oni koji su se dolovili u općinskom vijeću, u općinskom poglavarstvu, tako da im se odužimo na neki način sad kad su još svi živući, gotovo 98% njih je živući, da im se zahvalim za ono što su nam priredili. Sada ćemo... Možemo, možda čisto imali ste tada jedan veliki adut, ako se ne varam, bili ste općina i naselje s najdužom ulicom u čak i onim bivšim državama. U najdužom ulicom? Pa nije, nije najduže. Ili ste bili svi u jednoj ulici u tom? Ne, mi smo najgušće naseljena općina, jer imate naselje Sračenec, imate 11 km kvadratni, a imate 4000 stanovnika i sigurno smo jedno od najgušće naseljenih naselja u Republici Hrvatskoj. Stvarno smo površinski jako mali, a gusto naseljeni, a ovo o čemu smo danas pričali, kroz 2-3 godine bit će i debelo podebljeno, tako da će stvarno biti lijepo živjeti na ovim prostorima. Lijepo je živjeti na ovim prostorima. Dan općine već je program započeo i to u subotu druženjima Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata opet u Velikoj Grabi i tradicionalnim ribičkim kupom. Da, mi znamo da uvijek imamo ta događanja oko Dane općine, gotovo neki desetak dana, tako su naši branitelji imali u subotu, već druženje sa svojim prijateljima, udrugama s područja Varaždinske županije, udruga branitelja, imali su kartanje, kuglanje, sportske igre, pikado i sve ono bitno da se malo podruže. Isto tako je bilo i na vodama našeg športskog ribolovnog društva. Sračenec je bio tradicionalni turnir povodom Dana općine, gdje smo na vodama koje su dodijeljene njima i onoj prekrasnoj zgradi koju je općina Sračenec uredila za njihove potrebe, bilo dosta takmičenje, postignuti dobri rezultati. Evo, krećemo ovaj tjedan koji će biti dosta buran. Utorak ćemo već imati u parku Velika Graba, ćemo imati kazališnu predstavu našeg Luka Vintera, srakarski Petrica Kerempuh, čisto da samo velim zašto se tako zove. Gospodin Vinter je već 7 godina Petrica Kerempuh na onim danima u Donjoj ili Gornjoj Stubici povodom Gupčeve one koje je bilo. Tako da on će sad prezentirati našim žiteljima kako on to kvalitetno radi na tim manifestacijama, tako da će biti predstava u parku Velika Graba u utorak. U srijedu uvijek je ostavimo prostora za našu djecu, gdje će djeca dječjeg vrtića Bambi i osnovne škole Sračenec prirediti određeni program koji su pripremili kroz čitavu godinu. To će park Velika Graba biti pun, to znam da će biti roditelja, djede, bake, sve će biti popunjeno. Hvala Bogu, očekujemo lijepo vrijeme.
a četvrtak je određen za svečanu sjednicu povodom dana općine i dana župe Svetog Mihaela Arkanđela. Sjednica će biti u 17 sati, prije ćemo polagati vijence na mjesnim grobljima i kroz spomen obilježja za naše poginule branitelje koje imamo 5 s područja općine Sračinec, a na svečanoj sjednici, kao što sam rekao, rezimirat će se rezultati godišnje, ono što se uradilo zadnje dane, dodijelit će se određena priznanja. Ja ću sada se vratiti odmah, idemo na petak. Petak je sam dan Svetog Mihaela Arkanđela, blagdan i zapravo dan općine, nekako više sakralni sadržaj, ali i početak oni zabavni za široke mase. Pa evo, prvo ćemo krenuti sa tim bitnima, imamo svetu misu u 11 sati koja će biti svečana misa, održit će se u crkvi Svetog Mihaela Arkanđela. Tu, kad smo se već dotaknuli crkve i župe, moramo spomenuti da ove godine nas je napustio župnik, otišao je u Varaždinske Toplice gospodin Siniša Dudašek, koji je stvarno ostavio neizbrisiv trag na području Varaždinske, to je Sračinec, općine Sračinec i župe Svetog Mihaela, kako u vjerskom, tako u duhovnom, materijalnom dijelu. A isto tako me veseli, gospodin župnik je otišao u Varaždinske Toplice, a mi smo dobili župnika iz Varaždinske Toplice, Stjepana Mostečaka, koji isto tako ostavio duboki trag u Varaždinskim Toplicama, tako da se iskreno nadam da će dalje biti tako kvalitetno, jer je stvarno isto on ostavio duboki trag isto kako duhovnog, tako materijalnog dijela djelovanja na župi Varaždinske Toplice. Znači, to je ta misa na sam dan 29.9. Svetog Mihaela Arkanđela, kada ćemo proslaviti i dan općine i dan župe. Muzičkog programa ćemo se dotaknuti malo kasnije, a idemo sada na subotu gdje ćemo imati uz razna događanja teniski turnira, zatim imat ćemo utakmice od škole nogometa, jer sam pričao da sam zadovoljan kako se radi, djeca se žele prezentirati, bit će na sportskim terenima NK Sračinec, nogometni susreti te škole nogometa od Limača 5, 6, 7 godina do 12 godina, dosta interesantno, ali centralni događaj će biti smotra folklora koja će krenuti od osnovne škole Sračinec prema parku Velika Graba. Tu će, u toj povrci će sudjelovati udruga Kon moj prijatelj sa kočijama, isto tako će biti kuburaši iz Mruševca, bit će mažuretkinje grada Varaždina, a bitno je spomenuti da će u tim svim manifestacijama sudjelovati i naši prijatelji iz Mađarske, Hrvatskog židana, s kojim radimo ukupan projekat, pa će oni sudjelovati u tom programu manifestacije folklornih skupina i u toj samoj povrci. Ono što je bitno za ta dva dana, petak i subotu, imat ćemo muzički program. Muzički program je u petak Opća opasnost, malo smo išli sa rock domaćom izvedbom da vidimo da malo zadovoljimo i rockere. To će biti po čatorima iza Doma kulture, tradicionalno su naše manifestacije muzičke popunjene. Isto tako u subotu imamo Hanku Paldump i Duško Kuliša. Stvarno postoji veliki interes i očekam da će opet šator biti popunjen i idemo na opće zadovoljstvo. Ono što naši ljudi traže, to im pokušamo i dati. Kada završimo sa ta dva dana muzičkog programa, dolazi nam na najzahtjevnija, to je nedjelja kada idemo plac na Gmajni u organizaciji Udruge žena Preslica. Opet će biti događanje gdje će prezentacija biti naših OPG-ova, udruga s područja općine Sračenici, Varaždinske županije i šire, neki 40-ak izlagača, rukotvorene ručni radovi, prehrambeni objekti, znači ulje, koštice, ručni radovi, svega će biti. Posebno će nas opet iznenaditi žene udruge Preslica koje će prezentirati zdigene krompirove štrukle sa košticama od tikve. Svi posjetitelji će to dobiti, to će čitavom dužinom ispred Doma kultura biti stol postavljen i ti svi kolači, to će trebati jako puno ispeći, tako zahvaljujem svim članicama te udruge koje će si dati stvarno puno truda u nedjelju da ispeću te kolače, a znamo da je tradicionalno naš srakarski gulaš, gdje će biti gotovo 1500 do 2000 porcija podijeljeno svim sudionicima. Ja moram zahvaliti obitelji Kirić koji su nam darovali meso za taj srakarski gulaš firmi KB koja nam daje sve posude, pekara Katarina koja nam daje kruh besplatno i isto tako Poligo koji će dati gljive za taj gulaš. Moram se zahvaliti tim ljudima jer oni to se daju besplatno, sve u korist naših žitelja. A posebna događanja, znači podjela tog srakarskog gulaša bit će u 12.30 sati. Posebno događanje u parku Velika Graba će biti nova dio, znači atletska utrka
Srakarsko-Slibovički cener, a to je znači cener 10 km, gdje će se trčati od parka Velika Graba, pa sve tam do Svibovca, okretati se preko derivacije cijelnog kanala, pa se vratiti, to je 10 km, pa jedna manja utrka 3333 do mosta Svibovskog, pa se vraćaju. I posebno će biti interesantno zbog djece, znači oni limači od 5, 6, 7 godina, pa nadalje 100 metara, 200, 400, 600, 800, vrlo vjerojatno će biti preko 200 sudionika. Za sve njih koji će se prijaviti i dati kotizaciju za sudjelovanje u tom programu je predviđena jedna metalna medalja, znači svi oni koji će sudjelovati, svaki će dobiti besplatno kvalitetnu majicu sa svojim brojem, kada će trčati dobit će topli obrok i osvježavajući napitak i posebno svaki prvak po određenim skupinama će dobiti posebno priznanje, znači da neko trči utrku 10 km, ali je 30, 40, 60 ili 70 godina, nije sve jedno, znači po 10 godina ćemo to dijeliti te nagrade, tako da će svi biti zadovoljni. Iskreno vjerujte mi, opet je program izuzetno sažet. Već ovu nedjelju je bio i koncert našeg klaviratista koji radi u crkvi, koji u crkvi svira Tomislav, i tu je bilo posjećenost jako dobra u crkvi Svetog Mihajla. Događanja tih svih 10 dana iziskuje jako dobru organizaciju. Koristim priliku da zahvalim svakom žitelju općine Sračine, članu bilo koje udruge koji je svojim slobodnim vremenom doprinio da ta manifestacija se može održati. Ja sam gotovo sigurna da ste nešto zaboravili od svega toga spomenuti, ali ćemo mi to evo i kroz naš program zapravo i pozvati slušatelje da svakako rezerviraju vrijeme i dođu u Sračenec. Dakle, zadnji petak opća opasnost, subota Duško Kuliš, Hanka Paldum što se tiče koncertnog programa, a doista sav ostali program pljeni pažnju i svi su dobro došli. Iskoristit ću priliku zapravo na kraju ovog razgovora da vama kao općinskom čelniku, a onda i naravno svim žiteljima općine Sračenec uputim čestitke povodom Dana općine i Dana Miholja. Pa evo, ja samo moram reći da kroz ove Dane Miholja će prodefilirati kroz općinu Sračenec preko 20 do 25 tisuća posjetitelja tih svih manifestacija, što nije beznačajno. Volim pričati o tome da bi volio da prepozne to Varaždinska županija, da se uključi isto u sufinanciranje određenih projekata, jer stvarno općina ima tih manifestacija tokom godina i kroz ove Dane Miholja, a ja isto koristim priliku da čestitam dan općine Sračenec i dan župe Svetog Mihaela Arkanđelima, svim žiteljima općine Sračenec i svim žiteljima Varaždinske županije, a posebno i djelatnicima policije, jer znamo da je 29.9. Dan policije, pa evo, želim čestitati i svim djelatnicima policije njihov dan. I neka budu blagonakloni prema onima koji se vraćaju. Ovih dana kada će koristiti, kada ćemo imati te manifestacije, kroz vikend, petak, subotu, da budu blagonakloni prema svim onima koji su posjetili te naše manifestacije. Gospodine Novoselic, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na ugodnom druženju. Aktualnih 20. Aktualne teme, relevantni su govornici u programu radija Sjeverni FM.